nastavnici su bili ponosni, a drugari iz razreda su malo ljubomorni što sam ja 6 milijardi ti stanovnik planete Zemlje. Pa dobro, ja sam mislila da će ga i Ujedinjene nacije posjećivati bar za rođendan i da će i oni na neki način dijete baš da dijete zna da je 6 milijardi ti stanovnik, da će to biti neka stipendija ili nešto, pa bar za svaki njegov rođendan da će ga obići. Ali stvarno od dana proglašenja Ujedinjene nacije nikad nisu uopšte za dijete ni dolazili, ni se raspitivali, ništa.